Alipija Kijevska, blažena starica, rođena 1910. godine, a umrla 1988. Tokom svog života ona je predvidjela mnoge događaje koji su se stvarno i dogodili. Između ostaloga Černobilsku katastrofu, a kao i današnji rat. Bila je vrlo pobožna, čitala je ljudska srca. Ona nije blagoslivljala prodaju zemlje. Uvijek govorila, nemojte prodavati zemlju. Ostavite si bar malo zemlje. Zemlja vas neće prevariti, nego će vas hraniti. Govorila je dobro imati zemlju i svoj komad zemlje. Govorila je bolje imati rat nego glad. No ljudi su se na to čudili i pitali kako to misli. Ona je rekla, rat čisti dušu, ispunjava nebo anđelima, a u gladi ljudi će činiti jako loše stvari jednim drugima, koje ne možete ni zamisliti. Brat bratu. Gladi će proraditi velika sebičnost. Ponavljala je, ne daj Bože tu glad. Pokajte se ljudi u grijesima. Rat će biti zaustavljen samo pokajanjem svih ljudi. I tako smo doživjeli ovo vrijeme. Vikala je, požurite se, ispovjedite, pričestite se. Cijenite ono što imate. Budite zadovoljni. Zahvalite se Bogu i na nevoljama. Vjerujte mu, molite mu se, požurite činiti dobra djela. Pomozi tamo gdje možeš i čime možeš. Gospode, spasi nas sve grešne. Uvijek nađi nekoga da mu pomogneš i uljepšaš mu dan, govorila je. Kao kršćani preodređeni smo da budemo na sliku Isusa Krista. Isus nam je najveći primjer što znači voljeti druge, a ne živjeti sebičnim životom. Jer prva Ivanova nam kaže, ovako znamo što je ljubav. Krist je položio svoj život za nas. On nam svi pokazuje da Isus dao sve. Pokazuje svoju ljubav prema nama tako što je sve dao, svoj život. Mi trebamo slijediti njegov primjer. Istina je da voljeti druge nije uvijek lako i uvijek nas nešto košta. Vremena, novca, pogodnosti i tako dalje. Ali kroz naš odnos s njim možemo pronaći snagu i sposobnost da volimo druge, čak i kad se čini da to košta više nego što mislimo da možemo dati. Bog nam je vjeran dati svoju ljubav, da pružimo ruku i budimo blagoslov drugima. A kada to činimo, na kraju dobivamo više radosti i mira nego što smo imali prije. Svijet je pun samih povrijeđenih ljudi, gladnih Božje ljubavi. Želim vas potaknuti da se riješite, a što je sa mnom? Riješi se tog načina razmišljanja, jer smo toga moli, Bože, koga da danas blagoslovim? Pokaži mi kome danas da pomognem. Svi imamo prostora za rast u našem odnosu s Bogom. A učenje kako dopriti do drugih veliki je dio tog procesa. Neka vaš posao bude redovito dopiranje do ljudi oko vas, ohrabrujući ih i zadovoljavajući njihove potrebe koliko ste u mogućnosti. Budi odlučan svaki dan učiniti barem jednu stvar za nekoga drugoga. Učini nešto za nekoga što će mu život učiniti boljim. Pomoliti se, udjeliti nekome kompliment, ustupiti red u trgovini, bilo što. I vjerujte mi, otkrićete da je služenje Bogu, ljubeći druge, najdivnija i najuzbudljivija stvar koju možete učiniti.